očevid je dovršen, mi, mislim, nema detalja tu. Uradi se znak odba ispaljeno me. Te detalje također isto sukladno zakonu o kaznenom postupku ne mogu podijeliti. Iako ovakav događaj u vrijeme, mjesto počinjenja, upućuje na to da je sigurnost ugrožena, ali možemo reći da, na primjer, u ovoj godini na području grada Splita je ovo prvi zabilježeni pokušaj ubojstva, a nemamo zabilježenih ubojstava. Također, u prošloj godini imamo samo zabilježen jedan pokušaj ubojstva na području grada Splita i 7 pokušaja ubojstava, od kojih niti jedan nije izvršen uporabom vatrenog oružja. Tako da možemo reći da je Split siguran grad.